Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na kanalu. U ovoj epizodi ćemo pokazati bizarne činjenice u koje nećete povjerovati. Učimo cijeli život i nikada ne možemo znati sve. Mi smo se pobrinuli da naučite neke zanimljive činjenice koje su pomalo nevjerovatne. Ovakve stvari ne možete naći u školskim udžbenicima, a jednako su poučne i sigurno zanimljive od polovice gradiva koje morate učiti. Nevjerovatne činjenice. Konzumiranje alkohola pomaže određenom moždanom području bolje pamćenje i učenje. Krokodili gutaju kamenje kako bi poboljšali probavu. Tijekom olimpijskih igara 75% natjecatelja međusobno imaju seksualne odnose, utvrđeno je kako je iskorišteno preko 700 kondoma. Što se više trudiš zaspati, manje je vjerovatnoća da ćeš u tome uspjeti. Prilikom francuskog poljupca razmijeni se oko 400.000 parazita i 250 vrsta bakterija. Osobe s plavim očima bolje vide u mraku. Čokolada ublažuje mamurluk. Na svakom kontinentu postoji grad pod imenom Rim. Muškarci u prosječnom životu vijeku potroše cijelu godinu na zuranju žene. Jedini dio ljudskog tijela koji se ne može sam oporaviti je zub. Leonardo da Vinci je istovremeno mogao jednom rukom pisati, a drugom slikati. Šećer liječi štucanje i ubrzava zarastanje rana. U ovoj godini je prodano više iPhone-a nego što je rođeno djece. U Engleskoj je kazna za pokušaj samoubistva bila smrt. Koža koju vidite na sebi je mrtva, nove stanice se nalaze ispod nje. To je bilo to za ovu epizodu. Ako vam se vidjelo, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo ponovo u sljedećoj. Ćao!